Pripremite sva svoja osjetila. Vodimo vas u jedan poseban restoran u mjestu Artatore na otoku Lošinju. Restoran koji je u svoju dugovječnost, svojim ribljim specijalitetima osvojio brojna srca pravih gurmana, svojom domaćom kuhinjom i prekrasnim ambijentom. Dragi gledatelji, lijepi pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je televizija Mali Lošinj. Nalazimo se u restoranu Artatore Janja, a želimo doznati zašto je ovaj restoran jedan od najboljih na području grada Malog Lošinja. Gospođo Marijana, u vašem smo restoranu iz puno dobrih razloga. Nagrada za izvrsnost, nagrada za jedan od najstarijih obrta. Kako je sve počelo? Ovako, otvoreni smo od 1972. 2.7. to je moja mama otvorila sa 21 godinu. Ona je sve imala do 19. godine. Nažalost, 20. je umrla i nastavljam dalje. Vi ste se uključili kada? Od malena. Znači, rođena sam ovdje. Ja sam prvo dijete ovog naselja Artatora. 76. godine, mogu reći, ovdje sam propuzala, prohodala, prve zadaće su se pisale i tako. Dobili ste mnoge nagrade. Koje bi izdvojili kao najvažnije? Sve su bitne. Znači, ova zlatne ruke što je majka dobila, to mi nekako najviše, kao jedna velika nagrada. A ja se ne mogu pohvaliti još sa nijednom, nego što su navršene na godine, pa smo dobili nakon navršenih 50 godina obrta, to smo dobili od obrtničke komore. I dobili smo od grada prošle godine, isto zato za 50 godina rada smo dobili nagradu od grada. I dok uživamo u razgovoru sa našom šarmantnom domaćicom, iz kuhinje restorana šire se opojni mirisi. Mogli bi ih opisati kao miris Nonine kuhinje, sve miriše domaće, svježe i pripremljeno sa ljubavlju. Možete li nam reći što je u ponudi restorana? Imamo svoje specijalitete kojima se ponosimo, to je sve što bi se rekla moja mama recepte napravila, što jastog sa špagetima na njezin način, riba u vinu i maslinovom ulju kuhana, tako i škampi isto na polenti sa šparogama. To su neki specijaliteti od koji se izdvajaju i gosti dolaze ciljano ovdje. Veliki dio menija su riblji specijaliteti. 90% riba, da. Nudimo janjetinu, janjetinu iz krušne peći i janjetinu pod teču. Isto to je naš specijalitet gdje je prilog palačinka sa skutom i divnim šparogama. Isto jako su gosti prihvatili. Predivna terasa sa pogledom na more i vrt podsjeća na toskanske vile, a takva je ovdje i atmosfera, opuštena i ugodna. Po nečemu se ipak izdvajate. Koja je tajna vašeg uspjeha? Držimo se skupa, kaže, moja mama je to počela, moji roditelji 72. oni su skupa nastavili i kažem, djeca, ja, moj brat, stalno smo, ne znam, nekako obiteljski se držimo, pa možda zato. I dok se u kuhinji pripremaju slasni specijaliteti, teško se odlučiti za izbor najboljeg. Sve je jednostavno savršeno, pa nije ni čudo što restoran Artatore Janja iz godine u godinu osvaja sve više nagrada i sve više gostiju. A vrijednoj gospođi Marijani najveće zadovoljstvo je sretan gost i kompliment koji joj kaže vrijedi zlata. A to je da su jela pripremljena toliko dobro kao kad ih je pripremala njezina voljena mama Janja. Hvala vam na gledanju nove televizije Mali Lošinj. Ovu i sve ostale epizode možete pratiti na televizija.hr. Lijepi pozdrav!